Dakle, to je klasični specijalitet iz 90-ih godina, prepoznaje se ista kuhinja, isti zračeni HDZ-ovi iz 90-ih godina. Treba podsjetiti da su za vrijeme naše vlade iz brodogradilišta izlazili brodovi i stvari vezane uz brodograđevnu industriju. Međutim, ova vlada 2,5 godine zna točno što se tu događa. Međutim, po sistemu, dakle, to je ono što Plenković govori o populizmu. On prvi put kad se susretne sa konkretnim problemom, on padne na tom ispitu. Znači, prošlo je 9 mjeseci od prve neisplate plaća. Oni se ponašaju kao nojevi, zabiju glavu u pjesak i misle da će se problem riješiti sam od sebe. I sada imamo, nažalost, ja ne bih želio biti zloguki prorok, jer radi se o 1100 djelatnika i njihovih obitelji koji idu na cestu, ali za utjehu, govorim ironično i pod navodnicima, ne brinite se građani Pule, sada će jedno, opet govorim pod navodnicima, jedno ruglo, ono, dizalica i svega, za koju godinu će se to maknuti, pojavit će se novi Gudle i Gucići i napraviti tamo hotele, marine i resort i uljepšat će to sliku Pule, a ono što naš premijer savjetuje radnicima, ponovo pod navodnicima, prekvalificirajte se inženjeri, doktori znanosti, inženjeri brodogradnje, za čega smo bili ponosni u cijelom svijetu, postanite konobari, kuhari, čuvari, marina i dobro ćete živjeti. Nažalost.